na pitanja novinara, vezano za zdravstvenu situaciju na Hvaru, mogu reći vezano s požar, mogu reći to. Nakon što završimo svoj...
Ima. Može. Evo, za manje o minutu za to. Poštovani gledatelji, poštovani slušatelji, znate, nalazimo se u izvanrednim okolnostima, izvanrednoj situaciji. Shodno tome, a u želji da naši građani, naši slušatelji, gledatelji i svekolika javnost bude pravovremeno informirana oko aktivnosti događanja našeg stožera na području Splitsko-dalmatinske županije, i mi smo primijenili jedan novi model obraćanja javnosti. Zbog toga od srca na početku zahvaljujem cijeloj tehničkoj službi televizije N1 koja je to omogućila, ali i svim ostalim televizijama i medijima koja će ovo tijekom dana i sada odmah prenijeti javnosti. Želimo kazati da na ovaj način, a ostajući u kontaktu sa svim novinarima sa naših područja, želimo pojasniti sve ono što je aktivno, što je aktuelno i što je jako bitno oko onoga što naši građani u ovim izvanrednim okolnostima trebaju znati. Tako će u buduće biti, na ovaj način ćemo se i obraćati i obavještavati vas, kako ja, tako i načelnik stožera i svi oni koji imaju potrebu unutar stožera nešto novo reći po ovom pitanju. I dopustite mi najprije da uistinu izrazim svoje osjećanje, ne samo svoje, nego sa svim članovima stožera, ma svim žiteljima grada Splita i Splitsko-dalmatinske županije, vezano za jučerašnji potres u našoj metropoli, u našem Zagrebu. Dragi Zagrebčani, znajte, Split i Splitsko-dalmatinska županija velikim srcem stoje uz vas. Već jučer u ranim jutarnjim satima sam bio u kontaktu sa kriznim stožerom grada Zagreba i u ime naše županije smo poslali jedan potražni tim Hrvatske gorske službe spašavanja. Ne samo da smo to napravili, nego i u dogovoru sa rektorom Splitskog sveučilišta pripremili, stavili u pripravnost naše statičare, ljude koji u ovom trenutku od velike pomoći mogu biti za analizu svih oštećenih objekata u gradu Zagrebu. Zato Zagrebčani, Split, Splitsko-dalmatinska županija je uz vas. Poštovani prijatelji, situacija je zaista krajnje ozbiljna. Ali tu ozbiljnost jedino mi, ja, ti i prijatelji, svaki građanin za sebe može doprinijeti rješavanju ovog problema na taj način da se strogo, ponovit ću, izuzetno strogo drže svih uputa nacionalnog stožera koji radi uistinu mukotrpan posao, ali sa toliko odgovornosti prema svim građanima Hrvatske da uistinu ne bi bilo primjereno da ne radimo po njihovim uputama. Zato vas još jednom molim, 90% aktivnosti može krenuti u pozitivnijem smislu ako mi se budemo pridržavati tih uputa. I kako rekoh na samom početku, novinari su direktno u komunikaciji s nama preko pitanja, pa sam i ja u međuvremenu dobio jedan upit od novinara, a upit je bio kakva je javnozdravstvena situacija na Hvaru u kontekstu jučerašnjeg pozdrava. Može li zbog toga doći do situacije broja oboljenih koronavirusom na Hvaru? Posljednji put noćas sam se čuo sa našim vatrogasnim zapovjednikom Splitsko-dalmatinske županije negdje oko 1 sat i 30 minuta poslije ponoći. Požar na Hvaru je saniran, pod kontrolom je i svi vatrogasci su, hvala Bogu, dobro. Radili su po svim mjerama zaštite od koronavirusa. I da li
iz segmenta što se tiče suzbijanja požara može doći, ja naravno ne mogu garantirati, ali znam da su vatrogasci radili po svim mjerama zaštite na samom požarištu i da je požar sada na Hvaru lokaliziran. Trenutno naši vatrogasci, kad smo kod njih, saniraju i gase požar poviše Zelova, koji je također pod kontrolom, od ranih jutarnjih sati je pod kontrolom, a nadamo se da će i zračne snage, ukoliko vjetar dopusti, vrlo brzo biti u zraku. Hvala lijepa. Dobar dan, poštovanje. Evo, najprije informacije da u Splitsko-dalmatinskoj županiji imamo 4 nova oboljela od koronavirusa. Prethodno znamo da smo imali 10 slučajeva i sada je to sve skupa u Splitsko-dalmatinskoj županiji 14 slučajeva oboljeli. Od toga u gradu Splitu 8. U našoj karanteni trenutno se nalazi 51 osoba. Unutar tog broja 51 jest vozač, a znamo da vozači se zadržavaju kratko vrijeme u našoj karanteni, a ukupno od broja smještenih u karanteni je 31 državljan Republike Hrvatske. Ovih dana smo spominjali da naša Spaladium arena će poslužiti, ako bude potrebe, kao rezervni smještaj za blaže oboljele. Evo, ja ovom prilikom želim zahvaliti Hrvatskoj ratnoj mornarici što su se jutros angažirali, tako da smo namjestili, opremili 200 kreveta u Spaladium areni. Isto tako, sve ovo vrijeme pozivamo, govorimo ljudima da ne šire paniku, da ne šire lažne vijesti, jer upravo lažne vijesti su uzrok panike. Jutro smo zasuti pitanjima da li mogu raditi objekti koji se nalaze na tržnicama, znamo da su tržnice zatvorene, ali evo, znači objekti kao što su ljekarne, kao što su prodavonice, kruha, mlijeka i ostalih prehrambenih artikala mogu i dalje raditi. Bilo da se nalaze uz neposredno tržnicu ili u samoj tržnici. Što se tiče pitanja, ljudi pitaju za mogućnost nabavke maski. Sve ovo vrijeme Splitsko-dalmatinska županija, stožer civilne zaštite Splitsko-dalmatinske županije je konstantno koordinirao sa nacionalnim stožerom na poseban način kada je bilo pitanje o nabavke maske i ostalih antivirusnih kompleta i bili smo orijentirani da je najnužnije, najpotrebnije opskrbiti naše zdravstvene ustanove, naše zdravstvene djelatnike i to i dalje činimo. Pohvalno je što u ovim trenucima mnoge ustanove, ja ću ovdje spomenuti naš DES, ali i privatne firme kao što je Galeb, ubrzano rade na proizvodnji maski i ostalih sredstava koji će nas štititi od ove nepogode i već za koji dan imat ćemo dovoljan broj maski na području Splitsko-dalmatinske županije. Puno stanovnika je upućeno u mjesta van svog boravišta i stanovanja zbog medicinskih razloga. Svi takvi ljudi imaju mogućnost doći do svoje zdravstvene skrbi, do svog liječnika. Potrebno je imati jasno medicinske nalaze i za takvi nema nikakvih problema, znači do dolaska na mjesto gdje trebaju vršiti svoje liječenje. Što se tiče građevinskih radova, znamo da građevinski radovi se mogu i poželjno da se odbijaju, međutim, svi oni koji izvode takve radove moraju imati na umu da se moraju strogo pridržavati odredbi naputaka koje svakodnevno, bilo sa nacionalne razine, bilo sa županijske, gradske, općinske, šaljemo našim stanovnicima, a znamo da smo, evo mi kao stožer Splitsko-dalmatinske županije, mnogo letaka tiskali upravo kako bi ljudima sugerirali kako se ponašati. I dalje smo otvoreni i dalje pozivamo na razne načine putem raznih medija kako se svi odgovorno ponašati, a nitko nije, bilo pojedinac, bilo
vlasnik, upravitelj određene tvrtke, institucije nije aboliran od odgovornosti. Znači, svi smo odgovorni kako za sebe, za svoje obitelji, tako i za sve naše sugrađane. Svi oni ljudi, one djelatnosti, bilo ustanove, bilo fizičke osobe, na koje se ne odnose odredbe o prelaska, odlaska iz mjesta prebivališta i stanovanja u drugo mjesto, kao što su primjerice zdravstveni djelatnici, policijski službenici, novinari, će preko stožera Splitsko-dalmatinske županije dobiti propusnicu koji će oni kasnije točno po broju imenu davati svojim sugrađanima. Hvala lijepa. Dobar dan. Dakle, mi smo jučer imali jedan sastanak ravnatelja bolnica Zadra, Šibenika, Dubrovnika, Kliničkog bolničkog centra Split. Isto tako je ravnatelja domova zdravlja. Razgovarali smo o suradnji, jer ovo je naša ta koordinacija Južne Hrvatske, jako dobar sastanak. Razmijenili smo iskustva kako pojedini od nas rade u primarnoj, ali isto tako i u bolničkoj zdravstvenoj zaštiti, i dogovorili smo se o načinima suradnje, što je jako dobro, jer samo zajednički možemo dobro, kvalitetno raditi. Prema tome, vrlo uspješan sastanak, nastavit ćemo surađivati. Klinički bolnički centar Split je prešao, kao što smo već i ranije govorili, na jedan drugačiji način rada. Svi bolesnici su s križina premješteni na Firule i tamo se nastavljaju liječiti redovito, naravno prvenstveno akutni i hitni bolesnici, dok su križine ostale posebno uređene i pripremljene kao respiracijski centar. Tamo na našoj klinici za infektologiju upućuju se svi bolesnici sa sumnjom na infekciju koronavirusom. Glavni dio bolnice će poslužiti po potrebi za liječenje najtežih bolesnika, ne samo Splita, nego cijele Južne Hrvatske. O tome smo jučer i razgovarali. A imamo i dvije fizički potpuno odvojene ambulante za respiratorne bolesnike, tako da se oni ne miješaju s bolesnicima na Firulama, među kojima ima naravno onkoloških, imunodeficijentnih i ostalih. Sustav dobro funkcionira, timovi su raspoređeni i nema nikakvih teškoća. Poznato je da smo primili 4 nova bolesnika, kao što je rečeno, i njihovo opće stanje nije ozbiljnije narušeno, to su sve blaži simptomi. Testiranje na koronavirus također se počinje provoditi danas, još uvijek je probno, ali očekujemo vrlo uskoro da će to postati i redovito. Opremili smo prostor, prikupili još ono što je trebalo od opreme, uvezali sustav i mislim da tu neće biti nikakvih teškoća. Mislim da smo u ovom trenutku spremni skrbiti o svim pacijentima iz svih južnohrvatskih županija, dobro surađujemo, dobro smo opremljeni, dobro smo obučeni i imamo svu potrebnu opremu, tako da, evo, nadam se da neće trebati, ali ako bude trebalo, spremni smo za sve i najteže moguće scenarije. Dom zdravlja. Da, dobro je reći i to da radi i na dom zdravlja na Mrtojaku, je otvorio jednu svoju ambulantu gdje se upravo upućuju svi oni bolesnici s respiratornim simptomima, tako da ne bi išli u redovite ordinacije. Tamo se pregledavaju i onda, ako je potrebno, postavit će se indikacija za upućivanje na kliniku za zarazne bolesti, što je jako dobro jer je fizički ta ambulanta na Mrtojaku blizu naše bolnice na Križinama, a onda zajednički i u dogovoru prema potrebi i na testiranje, a taj naš laboratorij
za izvođenje testa je također na križinama. Tako da smo naš sustav ovdje u Splitu, koji je središnji sustav za cijelu Južnu Hrvatsku, jako dobro organizirali. Hvala lijepa. Dobar dan nam. Evo, prvo vezano za novo oboljelo u našoj Splitsko-dalmatinskoj županiji. Kao što znamo, imamo 4 novo oboljela, odnosno ukupno 14 oboljelih. Za ove novo oboljele, naravno, odmah smo uspostavili kontakt sa ljudima koji su bili u njihovoj neposrednoj blizini, odnosno koji su bili u neposrednom kontaktu, i radi se obrada kontakata i stavljaju se u samoizolaciju. Isto tako, imali smo upita od novinara vezano za napuštanje karantene, odnosno za 2 dana nama slijedi prvo otpuštanje. Bolje rečeno, u utorak se navršava puni 14 dana karantena prve osoba koji su došli sa trajekta Marko Polo. Treba reći da svih 14 dana su te osobe pod nadzorom epidemiologa na način da 2 puta dnevno mjeru temperaturu i postavlja se pitanje, odnosno daje izvješće o tome da li imaju kakve simptome bolesti. Sve te osobe, kad se budu otpuštali iz karantene, utvrdit će se njihovo zdravstveno stanje, i ukoliko je zdravstveno stanje zadovoljavajuće, a pretpostavljamo da će biti, s obzirom da je do sada bilo sve u redu i nije bilo nikakvih naznaka mogućeg oboljevanja, oni će biti otpušteni sa potvrdom o završetku 14-dnevne izolacije. Isto tako, za sve one osobe koje su strani državljani, njihovi veleposlanici su obavješteni o tome i oni će osigurati nastavak puta za te osobe strane državljane u njihovoj matičnoj zemlji. Isto tako, imamo i pitanje vezano za samoizolaciju, odnosno za osobe koje nemaju uvjete za samoizolaciju. Treba reći da sve osobe koje ulaze u našu zemlju, bilo to strani državljani ili Hrvati, su pod nadzorom sanitarnog inspektora na način da sanitarni inspektor utvrđuje da li te osobe imaju mogućnost samoizolacije ili se upućuju u karantenu. Ukoliko su osobe mogu sami sebi osigurati samoizolaciju, imaju uvjete, oni idu u samoizolaciju. Sve ove osobe koje su u samoizolaciji u području naše županije, jer su bili u kontaktu sada sa oboljelima, za koje znamo da su oboljeli, oni ostaju u samoizolaciji u svojim kućama, jer su već bili u kontaktu sa oboljelima, i naravno na dnevnoj razini se prati njihovo zdravstveno stanje, odnosno izvještavaju da li pokazuju neke od simptoma bolesti, odnosno da li imaju povišenu temperaturu. Vrlo je važno da se zadrže u svojim kućama, da ne izlaze i da eventualno ne šire mogućnost korona zaraze na druge ljude u svojoj okolini. Nadalje, građani se žale, odnosno pitaju da li se mogu testirati na koronavirus, jer su eventualno bili u kontaktu sa nekim od zaraženih, kod kojih je ustanovljena bolest, ili eventualno nemaju taj podatak, a imaju neke od simptoma koji se navode kao mogući simptomi korona zaraze. Treba naglasiti da indikaciju za testiranje na korona bolest, odnosno na koronavirus, utvrđuje epidemiolog, i sada od subote i liječnik primarne zdravstvene zaštite koji je u dežurstvu na Mertojaku. Znači, epidemiolog prema stručnim smjernicama i liječnik primarne zdravstvene zaštite dežurne na Mertojaku u suradnji sa infektologom određuje tko je za testiranje ili ne. Jer po svim stručnim smjernicama i iskustvima iz zemalja kod kojih korona već se raširila, zna se tko se testira, i prema tim stručnim smjernicama se i ponaša. I za kraj, evo, jedna napomena, odnosno molim sve građane da ne nasjedaju lažnim vijestima i objavama vezano za oboljevanje ili pojedinaca, ili pojedinaca koji rade u određenim ustanovama. Moramo reći, evo, da sada najnoviju informaciju imamo vezanu za oboljevanje osoba u ljekarnama. Informacija nije istinita i morate slušati samo što vam kaže Stožer civilne zaštite i Nacionalni stožer. I inače, vezano za sve ustanove u kojima je moguće radio oboljeli, te ustanove se dezinficiraju, naravno, sve prema stručnim indikacijama se utvrđuje opet epidemiolog da li je potrebna dekontaminacija tog prostora ili ne, što provodi Nacionalni zavod za javno zdravstvo i druge institucije, odnosno ustanove koje imaju mogućnost tog provođenja. Znači, u svakom slučaju sve pod kontrolom i nadzorom. Hvala lijepa, ravnateljici. Zadnji naš govornik, Miro Delić, direktor Prometa Split.
Lijep pozdrav svim našim sugrađanima i našim korisnicima. Evo ja u ime naše tvrtke kao predsjednik uprave mogu reći da smo prije evo, nešto manje od 48 sati sjeli sa predstavnicima stožera županijskog i sa našim županom i da smo sukladno odluci kriznog stožera Republike Hrvatske u ukidanju svih oblika javnog i međugradskog prijevoza odlučili poduzeti određene mjere kako bi svim onim djelatnicima koji rade u institucijama, ustanovama i tvrtkama koje su strateškog značaja za odvijanje uopće života u ovoj kriznim vremenima napravili jedan plan prijevoza i komunikacije za te osobe i ovom trenutku mogu reći dakle, da smo od jutra uspostavili pet glavnih pravaca prijevoza svih tih djelatnika, jedan iz pravca Trogira, drugi iz pravca Sinja, treći iz pravca Omiša, četvrti iz pravca Solina i peti koji se odvija na području grada Splita. Po evo jutrošnjim podacima možemo reći da je znatan broj naših sugrađana koji rade u tim strateškim tvrtkama, institucijama i ustanovama koriste usluge prijevoza. Prijevoz je organiziran dakle, na način da je to posebna vrsta prijevoza, organiziranog prijevoza, a ne više javni prijevoz i to naši građani moraju shvatiti. Dakle, ono što želim je reći da jednostavno ne pokušavaju ući u ove autobuse, jer to su autobusi koji su namijenjeni, kažem, isključivo za djelatnike ovih navedenih institucija, tvrtki i ustanova. Ono što mogu reći dakle, da je činjenica da garantiramo da je tvrtka spremna i kadrovski i organizacijski i tehnički u svakom trenutku proširiti ovu uslugu koja trenutno postoji. Mislim da ćemo nakon evo ove press konferencije zajedno sa stožerom sjesti i dogovoriti već koji prijevoz obavljamo, tako da evo idući dana očekujte i da ćemo evo da za svoje djelatnike, to prvenstveno mislim na privatne tvrtke. Ono što bi još također napomenuo, poštovani naši sugrađani i naši korisnici, u svrhu vaše zaštite, kao i zaštite djelatnika prometa, molimo vas da se autobusima pridržavate svih onih uputa koje je dao nacionalni i županijski i gradski i civilni stožeri, da poštivate razmak autobusu, da koristite sve one zaštitne mjere kako preventivno koji su propisane tako one koje se trebaju koristiti prilikom nekakvih socijalnih eventualno kontakata koje normalno treba se držati na određenoj razini. Tako da na taj način putovanjem u tim autobusima zaštitite i sebe, institucije i djelatnike koji rade s vama u tim institucijama koji su od strateškog značaja za koji je ovaj prijevoz organiziran, a tako i naše zaposlenike evo, koji se nesebično stavljaju na raspolaganje i koji će vas svaki dan dovoziti i odvoziti sa vašeg radnog mjesta. Zamolio vas sve da pratite sredstva priopćavanja, da pratite razne medije evo, koji dana i koristite kako bi vidjeli sve informacije vezane za daljnje prometovanje, dakle za trase koje će se otvarati, za vremena polazaka koje ćemo korigirati i prilagođavati i za sve druge informacije o pravu na korištenje ovih linija kako bi evo, omogućili da naš sustav u ovim kriznim i teškim vremenima može na jedan sasvim solidan način funkcionirati. Hvala vam svima što se pridržavate ovih mjera i što će se u buduće pridržavati. Hvala lijepa, press konferencija je završena.